Danas. Međunarodni je dan životinja i zato smo u Zološkom vrtu gdje pričamo o značaju životinja te ljubavi koju nam daju. A tu je i priča o obilježavanju Dana dječje radosti u sarajevskoj općini Stari grad. Gosti Bodo Weber, sjajni poznavalac prilika u Bosni i Hercegovini i regiji, te principijelni kritičar rješenja međunarodne zajednice u BiH.